tome ja ne bježim od svojih izjava koje sam davao i one 4 godine u mandatu, ali i u izbornoj noći. Pregovara se s jednima, danas je bilo sa SDP-om u 10 ujutro, pregovara se s HDZ-om večeras, ali uvijek stoji opcija trećih, novih ponovljenih izbora. Ne bude li se dogovorilo, Domovinski pokret je spreman na nove izbore izaći pred hrvatski narod, ne hrvatski narod kaže što i kako. Jel se pregledali? Po mene se još ne nazire. Vjerujte mi, po mene se još ne nazire. Realne su sve opcije ove koje sam vam ja rekao. Vjerovao, a sad moje osobno stav, ja sam rekao i uzbore na oči, ja stvarno nemam problema i novih izbora. Uopće mi nije to problem. Znači, što ako HDZ ostane sa uz manjine? HDZ kaže da će vrlo brzo imati vladu. Gospodin Anušić to kaže. Onda morate njega pitati kako je to mislio. Vjerojatno u pregovaračkom timu je HDZ-a i vjerojatno misli da će se dogovoriti. Ok, to je njegovo dobro, pravo. Dobro, svejedno, nedostaje vam još dvije ruke. Ko će to još podržavati vladu do 76? Nama ruke ne nedostaju. Hrvatski građani su izašli na izbore i dali su Domovinskom pokretu 14 mandata. Sa koalicijskom listom imamo 13 mandata sada svojih. Hrvatski građani su davali ruke, nije dao Stipo Mlinarić, niti bilo tko drugi. Prema tome, HDZ volja... i DP-u nedostaju dvije ruke do većine. Ko će podržavati većinu? Nema većine u ovom trenutku. To će pregovarači pregovarati, vidit će se s kim će se dogovarati. Mi svoje uvjete imamo i od svojih uvjeta ne odustajemo. Mogu vam sad u kameru slobodno svima reći što smo komunicirali u kampanji, što smo komunicirali u izbornoj noći, što smo komunicirali ovih 20 dana, stojimo i sada. SDSS ne može biti dio vladajuće većine. To je tako, to nema veze s mržnjom. Znam da nećete ovo prenijeti, vas ovo ne zanima. Ako volim svoju kuću, ne znači da mrzim susjedovu kuću. Ako volim svoju ulicu, ne znači da prezirem ulicu s kojoj se križa s mojom. Moram kroz nju proći da dođem. Ako volim svoj narod hrvatski, ne znači da mrzim Srbe, Italijane, Mađare ili bilo koji drugi narod. Ali na svoje ne dam, svoje poštivam. Kad krenete od sebe, ako sebe volite, onda volite i druge. Ako sebe ne volite, ako sebe podcjenjujete, ako sebe stavljate i uvijek se nekom dodvoravate, a nemate ni jedan razlog da se dodvoravate bilo tkome nemate razlog da se dodvoravate, onda ćete s tim pokazati da cijenite i njega i sebe. Prema tome, nikakve mržnje tu nema. Premijer Plenković je malo nervozan, je li to zbog vas, zbog Domovinskog pokreta? Ne znam ja, ako je nervozan, treba pitati njega zašto je nervozan, možda ima ko zna kakvih problema. Glavno, naši stavovi su kristalno jasni. Bili prije izbora, u izbornoj noći i danas, evo koji je danas datum, još malo 1.5. praznik rada, naši stavovi se ne mijenjaju i to će biti vjerovatno danas na predsjedništvu isto ponovljeno kao što je bilo na prošlom predsjedništvu. Hoćete li tražiti u drugom koraku ukidanje financiranja SNV-a, smanjenje nekih drugih prava, je li to isto jedan od uvjeta koji ćete tražiti od HDZ-a? Ne znam, vi sad mene to ćete predstaviti kao crnog košuljaša, da sam došao pred vas ovdje, reću vam ja sve i za financiranje, ne bježim ja od nijednoga ovdje, ali sad samo da pokažem i vas novinare, da sad došao tu kod vas i da sam rekao da sam za Rijeke pravde i da želim sigurno i pošto po to bi radili nacionalnog heroja od mene. Da vam kažem sada da hoću s HDZ-om, vi bi radili najveća negativca od mene. A ja ne želim reći ni jedno ni drugo. Ja sam rekao, meni nije problem. Samo pitamo što novi, su uvjeti, što ne, ali, su uvjeti, ali stavljati meni u usta da sam ja za nečiji progon, nekog proganjati, to je zadnji čovjek na svijetu. Ali financirati srpske novosti, pa dajte mi recite zašto se niko od novina ne pita zašto se ne financira Hrvatski tjednik. Uzgred rečeno kojeg ja ne čitam. Nisam ljubitelj, imam svoje mišljenje o svakoj tiskovini. Ovo je glasilo srpske nacionalne manjine, financira se i mađarski, italijanski list, slično. To su druge, slično se financira, pa pogledajte malo državni proračun, vidite da to nije ni malo slično. Ni malo nije slično i uzmite te listove koje uopće ne znate kako se zovu od mađarske nacionalne manjine, bilo koje ne znate, a za srpske novosti svi dobro znate. Loči del popolo, italijanska manjina. Italijanska manjina, lijep, pa nek se financira. A jeste ide našli u toj italijanskoj novini, našli lepa njihova, lepo gore. Jeste to vidjeli kad taj naslov, kad su bili požari prije 2 godine? Jeste vidjeli to kada? Niste vidjeli. Hoćete vidjeti u novostima 2.5.12. redarstvenika ubijeno, ja idem na komemoraciju. Hoćete vidjeti nekog iz srpskih novosti da prenese to? U novostima kažu da im oni smetaju zato što prokazuju Domovinski pokret kao krajnju desnu stranku. Da ustraju u tome da prokazuju vaš program i da su vam oni zato meta. Zato su nam meta. Koliko srpske novosti postoje? Domovinski pokret nije postojao kao stranka dok su srpske novosti itekako financirane iz državnog proračuna. Može izaći na tržište. Rekao sam, uzeo sam primjer slobodnog hrvatskog tjednika. Izlazi na tržište.
od čitatelja, hoće to čitati ili neće. Jer smo mi, ne znam što, ako kažemo da želimo za sve i druge novine isto, izađite na tržište, ako ćete prodavati, što se mene tiče, da vam Bog ne prodaje 100.000 komada, sam ne znam ko će to kupiti, ali izvolite na tržište, izađite. Nemojte se skrivati iza nacionalnih manjina, nemojte se skrivati pod skute SDSS-a i provoditi tu politiku. A to nemate pravo na... Mlinarić, možete li evo reći? Manjim pravima Hrvata u Srbiji, kao nešto... Možda kontramjera. Kakva kontramjera? Hrvati u Srbiji imaju 3 zastupnika, da ne mora niko izaći na izbore, će dobiti 3 zastupnika. Ne, nema. Imaju gospodin Žigmanov mora dobiti... Svoje glasila, emisije čak na televiziji. Šta ako oni imaju to sve. Zbog vaših zahtjeva prema novosti? To će izgubiti. Pa to možda. Kažem... Pa Hrvati u Vojvodini i u Srbiji nemaju 3% prava koje imaju Srbi u Hrvatskoj. I neki imaju, niko protiv toga nema, ništa. Vi sad govorite, ako se ne financira jedno njihovo glasilo koje zapravo radi propagandu protiv Republike Hrvatske, vi to uspoređivate da neko vuče protupotez u Srbiji, mislim, moguće, to je... Moguće. Pa moguće je i da se zarati, mislim, moguće je, tako. Sve je moguće u životu, moguće da meteor padne sada. Prema tome, sve je moguće, ali mi od svojih zahtjeva ne odustajemo. Je li, to je ono što sam vas pitala, je li među tim zahtjevima i ukidanje financiranja SNV-a, odnosno promjena financiranja? Promjena financiranja u svakom slučaju... To je dalje, dakle, na stolu. Zašto ne? Zbog čega? To sveto pismo, to uklesano u kamen negdje, da to tako samo mora biti. Pitam, samo vas pitam, koji su... Ali vam ja vam odgovaram, ja vam lijepo odgovaram. Da li je to Mojsije 11. zapovjed uzeo da moraju primati se proračunska sredstva, financirati jednu stranku i financirati to? Zašto to stoji negdje? Što je to? Zbog čega bi to bilo nepromjenljivo? Pa vidite što se vi novinari susrećete svaki izborni ciklus. Da vi gledate i trčite 8 manjina gdje će stati. Ili je to normalno u jednoj državi? Ajde recite mi državu u Europi gdje se to događa. Da novinari progone svakoga stranke i manjine, gdje će manjine stati, to ne bi uopće trebalo biti predmet razgovora. Izlazi se na izbore, stranke formiraju vlast, manjine su uvijek dobro došle svakoj vlasti da se bore za svoja prava, manjinska prava, a da odlučuju o većini manjine, to samo u Hrvatskoj. Ali kad odlučuju o većini? Nažalost, zbog čega odlučuju? Pa zbog HDZ-a i zbog SDP-a, zbog toga odlučuju, pa recite glasno i jasno. Zbog političkog koga... sustava kakav je uređen, a ne zbog novinara ili bilo kog drugog. Ne kažem ja novinarima, ali ja kažem u kojoj smo mi situaciji, da progoni se ljude, da se vidi zašto ne bi se birala većina ljudi koji izlaze na izbore, koje moraš dobiti za svoj mandat 12.000 glasova da bi dobio mandat. Ne moraš dobiti 800 glasova kao talijanska, evo kolega je spomenuo Talijane, pa evo da ne kažem da samo komentiram SDSS. Zašto bi to bilo tako? I da oni odlučuju o većini. Niko ne kaže da oni ne bi trebali biti u Saboru. Ali da ne odlučuju o većini. U čemu je problem? Pa to nijedna država na svijetu nema osim nas. Zašto se to neko sad stidje reći? Pa to nije u redu. To nije pošteno to. Nije pošteno prema svim drugim saborskim zastupnicima iz bilo koje stranke koji su birani sa 12.000 glasova.